U Slavonskom Brodu svečano je proslavljena 175. obljetnica rođenja i krštenja sluge Božjega Josipa Štadlera, prvog vrhbosanskog nadbiskupa rođenog Brođanina. Središnje misno slavlje u prigodi ovog velikog jubileja predvodio je u župi Gospe Brze pomoći đakovačko-osječki nadbiskup monsignor dr. Đuro Hranić. Štadlerova je ovo godina. Uz 175 godina od njegova rođenja i krštenja, ujedno se obilježava i 150. obljetnica svećeničkog ređenja i 100. godišnjica njegove smrti. Svakako da smo kao biskupija ponosni da je Josip Štadler sin naše nadbiskupije, sin ovoga grada. Htjeli bismo iskoristiti i ovu prigodu Štadlerove godine kako bismo posvijestili tko je bio Štadler, koga smo to imali, što je on značio za život crkve u Bosni i Hercegovini, i to na osobit način mislimo da pridonosi i snaženju i vjerničkog, katoličkog, a onda i nacionalnog identiteta. Nažalost, vjernici malo znaju o životu i dijelu Josipa Štadlera. Pitanje je koliko smo svjesni da je riječ o jedinom čovjeku s ovih prostora za kojega je pokrenut postupak za uzdizanje na čast oltara. Da bi bilo smisla da ga se proglasi blaženim pa svetim, potrebno je upoznati građane ovdje u njegovome gradu i šire, i širiti njegov kult kako bi bio prihvaćen i kako bi onda iz te pobožnosti i zagovora kojim će se utjecati vjernici u njega se mogli dogoditi i preduvjeti, a među ostalim vam je poznato da su potrebna i čuda koja će biti priznata nakon ozbiljne znanstvene istrage da je to medicinski neprotumačivo što se dogodilo i tako dalje, i da bi se na taj način onda stekli uvjeti da netko može biti proglašen blaženim pa onda svetim. Već 16 godina traje postupak za beatifikaciju sluge Božjega Josipa Štadlera na zahtjev časnih sestara iz družbe služavki Maloga Isusa koju je osnovao upravo Štadler. Završen je dijecezanski proces u Sarajevu, nastavlja se u Rimu. Sestre već dugi niz godina traže da se pokrene taj postupak za proglašenje blaženim njihova utemeljitelja. Tako da smo od 1995. već u tom poslu, a 2000. ja sam imenovan postulatorom, 2002. smo počeli kauzu, 2008. smo završili dijecezansku kauzu. A sada je u Rimu. Ne mogu govoriti o vremenu jer to je, kažu se, svetac jedan život, a ja sam još živ pa vidit ću. Služavke Maloga Isusa, čije osnovno poslanje služiti siromasima i napuštenoj djeci, najtrajnija su baština Josipa Štadlera. Mogu reći da smo zaista ponajprije dragom Bogu zahvalne, a srcem punim radosti da smo doživjeli taj događaj. I posebno nam je drago da smo se okupili jedan veći broj sestara iz svih strana Sarajeva, Splita, Zagreba, evo da zajedno proslavimo i da, evo, da ljudi ovoga kraja i mi svi zajedno da još više upoznamo našeg dragog oca utemeljitelja i da to bude naša molitva za njegovo proglašenje blaženim i svetim, da ga ugledamo na oltaru. Evo. Mislim da smo još uvijek premalo svjesni te veličine u osobi nadbiskupa Josipa Štadlera, sluge Božjega, koji je evo započeo proces. Međutim, smatram da ovaj grad također u tom pogledu treba odigrati jednu vrlo važnu ulogu i na neki način razkrivati, dizati prašinu koja je pala na tu veličinu, kako bi se to svjetlo pokazalo i jače zasjelo ne samo Brođanima, već cijelom hrvatskom narodu i šire, jer je on poznat ne samo u Hrvatskoj, već u cijeloj Europi kao jedan velikan već u svoje vrijeme. Obilježavanje Štadlerove godine nastavlja se u Sarajevskoj prvostolnici i u svim mjestima gdje je prisutna redovnička zajednica služavki Maloga Isusa. A sestre, njih više od 370, djeluju u Zagrebu, Splitu, Sarajevu, u Njemačkoj, u Italiji, pa čak i u misijskoj službi na Haitiju. Jedna od najvećih prigodnih događaja bit će i svečano otvorenje i blagoslov spomen doma Josipa Štadlera u svibnju mjesecu ove godine u njegovom rodnom Slavonskom Brodu.